divan, svečan i meni jako drag. Ovo je naša putna garderoba, nažalost i Sarajeva smo, pa je to tako. O tome, to je bilo sa filmom, čutite na film. Sad bih rekao samo jednu malu vinjetu koja koincidira sa ovim trenutkom. A nju je napisao veliki bosansko-hercegovački pjesnik koji se zove Mehmed Ali Amak Dizdar. Citiram, glasi ovako. Vidim da se divim. Divim se kad vidim. A vidim vas mi sad sad u bojama sivim. I ne znam tad da li da vid vidam ili drugčije neke vidike da zidam. Hvala. Ja ću ome čovjeku i podstavci kapom što sve spušta na moj mali nivo. A sada bi zamolio Milu Petrović, ima malo jedno skromno iznenađenje za ovaj grad. Imate pozdrave od udruženja likovnih umjetnika koji su imali namjeru da dođu, imali su neki nezgodu i evo ja sad to govorim u njihovo ime i u naravno ekipe koja je radila film. Prije svega moram pozdraviti i zahvaliti se gospodinu načelniku Pusi Sušištu koji je osjetio da program ovaj koji je obiman bio od izložbe filma i ostalih pratećih stvari, da ovaj film na neki način podrži. I to je velika stvar, mislim, i općenito za Bosnu, za Sarajevo, a pogotovo za vaše mjesto, jer se taj roman malo širi svojim duhom i još uvijek zahvaljujem se na to. Također i direktoru Doma kulture Senadu Preganoviću i gospodin Rahmanović i svi oni koji smo kontaktirali s tim ljudima kada smo slikali ovaj vlakut koji ćete vidjeti na samom početku. I ovom prilikom htio bih da uručim neke male poklone. Evo, gospodinu Husi Sušiću, ja bih sad volio da... A to je print, jedan koji je danas tako tehnika da stvarno može izgledati originalno. Evo, pogledajte kao to je jako. Ovo je još imaju ovaj diskovi, kao jedan od oni, što se uradno pogledali. Znači, to je film koji se može prikazivati kasnije ili edukacijalno sa samim učenicima. Također, jedan dobar katalog, tu ima nekoliko komada i u kome se vidi sve slike koje su bile na izložbi i također informacije o samom filmu. Evo, to mislim što je vlastno. Ovdje postoji još jedan zadnji katalog izložbe koje je održana u Sarajevu. To su udruženja likovnih umjetnika, imali su veliku izložbu. I to je jako dobro isto za vječnu i općenicu ogledu i svi ostali, da pogledaju šta se dešava na toj sceni, kako se danas slika, ko su umjetnici i tako. To je isto, mi možemo sad ovo sve vratimo, neko će pomoći tih djevojčice koje sam rekao s ovome. Ovome je vječno. Nije vjerojeno, da pa je vječno.